Poštovani gledatelji, pratite još jedan tjedni pregled najbitnijih vijesti iz svijeta kripta i blockchaina. Dobrodošli u Cryptoverse. Što drugo reći, no još jedna fantastična cjenovna izvedba Bitcoina koja je pritom za sobom povukao kompletno tržište digitalne imovine. Vodeći je kripto u petak postavio novi rekord, preskočivši $118.000 i čini se da juriša prema 120K. Višetjednoj konsolidacije je tako došao kraj i BTC se sada nalazi u takozvanoj fazi otkrivanja cijene, fazi u kojoj su svi u dobitku i u kojoj s tehničke strane nema zona otpora. Naravno, sada će trgovci odlučiti je li vrijeme za uzimanje profita, što bi u kratkom roku usporilo rast. No srednjeročno i pogotovo dugoročno uopće ne treba sumnjati da će prodajni pritisak biti apsorbiran. Jer institucionalna kupnja se ubrzava, milijarde se slijevaju u ETF-ove. Isto vrijedi i za korporativnu. Zapravo, u drugom je kvartalu kupnja BTC-a od strane tvrtki premašila priljeve ETF-ova, dosadašnjeg motora rasta Bitcoina. Pritom su samo na burzama izlistane kompanije stekle preko 159.000 BTC-ova. I doista s takvom adopcijom ubrzo bi se moglo dogoditi da jednostavno neće biti dovoljno vodeće kripta za sve koji ga žele. Ili barem ne po približno ovakvim cijenama. Također, ono što veseli, pa slobodno možemo reći najveći dio kripto zajednice, jest i snažan oporavak altova. Oporavak koji sugerira da investitori možda, samo možda, počinju razmišljati o rotaciji kapitala ka altcoinima. A mi vam danas između ostaloga donosimo. Rekord BTC-a na krilima institucionalnog i korporativnog kapitala. U svega nekoliko sati Bitcoin skočio za $8.000. Spot BTC ETF-ovi premašili $50 milijardi kumulativnih priljeva od svog lansiranja. Naglo skočio broj kompanija izlistanih na burzama koje drže Bitcoin. Je li kasno za kupnju vodeće kripta? Naravno da nije, poručuje Binanceov CZ. Rezanje kamata i donošenje kriptoregulative u SAD-u bit će katalizatori daljnjeg rasta tržišta. Altovi rasli po dvoznamenkastim postotnim stopama. Neprikosnoveni pobjednik tjedna je Meme Core sa 1108% plusa. I tako, eto nas s još jednim all-time highom Bitcoina. Pritom ne treba zaboraviti da je on stigao u 7. mjesecu usred godišnjih odmora, usred ljetne letargije. Očito ona poznata investicijska izreka sell in May and go away ili ti prodaj u svibnju i bježi, da malo slobodnije prevedem, ove godine neće vrijediti. A tek nas čeka onaj povijesno najeksplozivniji posljednji kvartal godine, tako da uopće ne treba sumnjati da će mjeseci ispred nas biti prilično uzbudljivi. I da ovaj cjenovni rekord od petka nije ni izbliza bio posljednji u ovom bullrunu. I nije to bio blagi rast. Bitcoin je s četvrtka na petak svojoj cijeni dodao čak $8.000, odnosno skočio s ugrubo 110 na $118.000. 120K sada djeluje izvjesno, djeluje blizu, čak ako i dođe do knjiženja profita. Jer toliko je slobodnog kapitala koji još uvijek čeka, još uvijek s konzervativnih pozicija promatra razvoj ovog, neki će reći, eksperimenta, drugi revolucije. Zapravo, ovotjedni skok, pogotovo ovakvih razmjera, prilično je iznenađujuć jer nekih očitih neposrednih katalizatora nije bilo. Dapače, stigao je usred novih najava carina iz SAD-a. No to očito nije potreslo raspoloženje investitora, pogotovo onih institucionalnih koji ostaju primarni pokretač rasta cijene. A možda se Bitcoin doista i pretvara u sigurno utočište, alternativnu investiciju usred ekonomskih nestabilnosti. Bilo kako bilo, spot BTC ETF-ovi ovaj su tjedan tako premašili $53 milijarde kumulativnih priljeva od svog lansiranja, a samo su u četvrtak s tržišta skinuli BTC vrijedan više od $1 milijardu, predvođeni BlackRockovim IBIT-om. IBIT-ova imovina pod upravljanjem sada iznosi 706 Bitcoina, odnosno oko $80 milijardi. Za usporedbu, SPDR Gold Shares ETF-u, dakle najvećem takvom zlatnom proizvodu, trebalo je više od 15 godina da postigne sličnu prekretnicu.
A BTC ETF-ovi su, da podsjetim, lansirani početkom prošle godine. Kad smo kod zlata, treba istaknuti da je s ovim novim rekordom Bitcoin izvedbom promatranom od početka godine sada sa 27% plusa nadmašio plemeniti metal koji je rastao 26% i povijesni obrasci sugeriraju da će BTC sada preuzeti dominaciju i samo nastaviti rasti po snažnijim stopama no zlato. Naravno, svoj obol novom rekordu dale su i takozvane BTC trezorske kompanije, kojih je svakim tjednom sve više. Iako je najveći korporativni vlasnik Bitcoina, Strategy, propustio svoj inače redoviti shopping o kojem izvještava ponedjeljkom, kupovali su između ostalih japanski Metaplanet, francuska Blockchain grupa i britanska Smarter Web Company. Korporativni interes koji je, kao što rekoh uvodno, na nikad viđenim razinama sa 159.000 novih bitcoina kupljenih u drugom kvartalu više je za 23% no tromjeseče ranije. Taj segment sada drži 847.000 BTC-ova ili oko 4% od ukupne ponude od 21 milijun komada, pokazuju podaci koje je prikupio Bitwise Asset Management. Broj kompanija izlistanih na burzi koje drže Bitcoin također je naglo skočio sa 46 novih tvrtki koje su ušle u taj prostor, čime je ukupan broj porastao na 125. S druge pak strane, kako svi gomilaju vodeći kripto, njegova količina na burzama očekivano rapidno pada. Prema analitičkoj platformi CryptoQuant, burze sada drže manje od 2,4 milijuna komada, što je najniža brojka u posljednje 3 godine. I kako onda uopće sumnjati da novi rekordi dolaze? Treba reći kako su dodatni vjetar u leđa cjenovnoj eksploziji u petak dale i čak preko 1 milijardu dolara teške likvidacije trgovaca, mahom s kratkim pozicijama. Dakle, oni koji su se kladili na pad vrijednosti kriptovaluta. Zanimljivo, novom all-time high unatoč, Crypto Fear and Greed Index jest u zoni pohlepe, ali na relativno niskih 71 bod. Dakle, još uvijek nema onog hajpa, nema one u prijašnjim ciklusima viđene euforije. Nema medijskih naslovnica, Google pretraga je na niskim razinama. Čeka se retail, povratak maloprodajnih kupaca koji možda sada zaziru od kuknje Bitcoina, ali će se prije ili kasnije uključiti u igru s altovima. A što se vječnog pitanja koje se uvijek postavlja kada dođe do novog rekorda tiče, a ono naravno glasi, jesam li zakasnio s kupnjom BTC-a, odličan je odgovor dao osnivač Binance-a CZ. Kako je napisao na X-u, ako ste propustili prethodne padove cijene, nemojte brinuti, bit će ih još. Zapravo, još uvijek smo u jednom, kaže CZ, misleći da je ovo još niska cijena za Bitcoin, odnosno da je svaka razina prije novog rekorda zapravo pad. Jer, kako zaključuje, za printanje fiat novca nema ograničenja. Ono što jest limitirano je broj Bitcoina, piše CZ. Taj broj je, kao što smo rekli ranije, 21 milijun i nikada neće biti više BTC-a. Stoga, dileme ne bi trebalo biti. Danas vam u sponzorskom dijelu predstavljamo Fimex, vrhunsku globalnu burzu kriptovaluta koja nudi besprijekorno profesionalno okruženje za trgovanje. Osnovana 2019. od strane tima bivših rukovoditelja Morgan Stanleya, pokrenuta je kako bi osigurala učinkovitost institucionalne razine s jakim naglaskom na korisničko iskustvo, pouzdanost i zaštitu imovine. S globalnom bazom korisnika koja već premašuje 5 milijuna ljudi, Fimex nudi spot tržište i tržište izvedenica, podržavajući više od 470 kriptotrgovinskih parova s polugama i do 100x. Velika likvidnost, brza kupnja vašeg kripta, karticama i bankovnim prijenosima, vrlo niske transakcijske naknade i potpuna sigurnost tek su neke od brojnih pogodnosti idealnih kako za početnike, tako i za iskusne trgovce. Fimexovo jednostavno, interaktivno i intuitivno sučelje također omogućava copy trading prokušanih trgovaca i automatizirano trgovanje botovima, a svi korisnici mogu se pridružiti tjednim promotivnim kampanjama i zaraditi nagrade trgovanjem te izvršavanjem zabavnih i edukativnih zadataka.
Dodatno i možda najbitnije, samom činjenicom da ste odradili 3 koraka potrebna kako biste uopće počeli trgovati, dakle KYC, depozit sredstava veći od 50 i prvu transakciju višu od 100 USDT-a, Fimex će vas nagraditi sa minimalno 20 pa čak do 4800 USDT-a. Pa zašto ne iskoristiti priliku i uzeti besplatni kripto? Korištenjem sigurnog linka za registraciju koji se nalazi u opisu ovog videa možete do tih svojih minimalno 20 USDT-a, a ujedno pomažete i da Fimex ostane dugoročni partner Kriptoversa. Fimex, sinonim za sigurnost, pouzdanost, učinkovitost i širinu izbora za kriptoentuzijaste svih potreba uz korisničku podršku 24/7, 365 dana u godini. I dok ti nesretni trgovinski, ali i oni puno agresivniji i opasniji ratovi i dalje lebde na tržištem kao potencijalni faktor nestabilnosti, uz opću adopciju digitalne imovine, još je tu nekoliko pozitivnih čimbenika koji bi mogli potaknuti kontinuirani rast u kriptoprostoru. A to su početak očekivanog ciklusa smanjenja kamatnih stopa u SAD-u, te donošenje jasne kriptolegislative preko bare, koje bi se trebalo dogoditi vrlo brzo. Što više, dio zakona mogao bi se naći na potpisu u Bijeloj kući već sljedeći tjedan. Pa hoće li biti smanjenja kamatnih stopa na sastanku Odbora za otvoreno tržište federalnih rezervi ili FOMC-a 30. ovog mjeseca? Ako je vjerovati tržišnim akterima, čije je mišljenje objedinjeno u FedWatch alatu CME grupe, više od 90% njih smatra da rezanja biti neće. Tome u prilog ide i objavljeni zapisnik s prošlomjesečnog sastanka FOMC-a koji pokazuje da su članovi odbora i dalje oprezni zbog toga jer bi carine mogle dovesti do buđenja inflacije. Dodatno, podaci o američkom tržištu rada, objavljeni ranije ovog mjeseca, pokazali su da je ono stabilno i snažno, odnosno da nema razloga da Fed žuri sa snižavanjem. No, ne dijele svi u federalnim rezervama to mišljenje. Jedan od guvernera, Christopher Waller, izjavio je da bi članovi FOMC-a morali razmotriti smanjenje već ovog srpnja jer inflacija više nije prijetnja. Njegova izjava dolazi usred upornih poziva američkog predsjednika prema čelniku Feda, Jerome Powellu, da snizi referentne kamatne stope. Sada traži rezanje za 300 baznih bodova ili 3%, što je neviđena mjera i vjerojatno bi značila najveće smanjenje u povijesti SAD-a. Da podsjetim, trenutno su stope na razinama između 4,25 i 4,5%. I dok Powell ostaje nepokolebljiv u stavu da za promjenu politike američke centralne banke treba još vremena i podataka koji će ga uvjeriti da inflacija jenjava, sve je izglednije da bi se taj zaokret mogao dogoditi u 9. mjesecu, pokazuje FedWatch alat. A kada se to dogodi, to bi trebalo značiti višak likvidnosti, odnosno jeftiniji kapital, dio kojeg će se preliti i u kripto. Što se pak legislative tiče, u ponedjeljak kreće takozvani kripto tjedan, tijekom kojeg će Senat i Zastupnički dom Kongresa raspravljati o ključnim zakonima koji se tiču digitalne imovine. Konkretno o anti-CBDC zakonu koji se želi eliminirati uvođenje digitalne valute centralne banke, o Clarity koji se odnosi na strukturu kriptotržišta, a koji ima za cilj jasno razgraničiti regulatorne odgovornosti Komisije za vrijednosne papire i burzu iliti SEC-a i Komisije za robne ročnice CFTC-a, te time smanjiti pravnu neizvjesnost, te naposljetku o Geniusu. Genius, kojim se definiraju pravila oko stablecoina, trebao bi ići i na glasanje u Zastupnički dom nakon što je prošao u Senatu i potom na potpis predsjedniku SAD-a. A donošenje te kriptolegislative bi moglo, prema mnogima, predstavljati katalizator za eksplozivan rast cijelog tržišta jer podrazumijeva smanjenje neizvjesnosti, pravnu jasnoću, uklanjanje barijera, odnosno stabilan regulatorni okvir za tvrtke i investitore u digitalnu imovinu. Primjerice, osnivačka dana Charles Hoskinson smatra da će ove regulatorne prekretnice pomoći u oslobađanju značajnog institucionalnog kapitala, otvarajući put sljedećoj velikoj fazi u usvajanju kriptovaluta.
Hoskinson dodaje da bi nakon toga cijena Bitcoina mogla porasti na $250,000 u roku od 12 do 24 mjeseca. S tim rastom od 100% na vidiku, BTC bi mogao dosegnuti tržišnu kapitalizaciju od gotovo $5 bilijuna, izazivajući divove poput Nvidije i potencijalno postati druga najveća globalna imovina, naravno nakon zlata. A drugi sponzor današnje emisije, BTC Bull Token, meme na temu Bitcoina, koji je upravo završio s predprodajom svog tokena, tijekom koje je prikupio gotovo $8,5 milijuna. Tokene sada možete klejmati, a ako želite kupiti ili prodati, to možete učiniti na Uniswapu. Ovo naravno nije financijski savjet niti nagovor na kupnju. Kripto je visoko rizičan, a pogotovo meme tokeni. Pa zašto je BTC Bull instantno osvojio investitore? Zato što je jedan od prvih meme projekata koji vlasnicima svojeg tokena usto nudi i izravan način zarađivanja stvarnih bitcoina. A Bitcoin žele svi. Naime, svaki puta kada BTC dosegne novu prekretnicu u cijeni, projekt će distribuirati Bitcoin airdropove vlasnicima BTC Bull tokena. I to na cijenama od $150 i $200,000. Na razinama od 125, 175 i 225 tisuća planirano je pak spaljivanje BTC Bull tokena, a na cijeni od $250,000 slijedi airdrop tokena projekta. Stoga ulagači u pre-sale mogu imati koristi na dva načina. Mogu zaraditi Bitcoin kroz airdropove kako njegova cijena raste, a također mogu imati koristi od sve manje ponude BTC Bull tokena zbog njegovog spaljivanja i smanjivanja gornje granice od 21 milijardu komada. Ne treba zaboraviti ni da rani kupci BTC Bull tokena također mogu zaraditi pasivan prihod putem stejkanja, a prinosi trenutno iznose 44%. A s obzirom da je BTC Bull temeljen na Ethereumu, postavlja se pitanje kako točno kupci u pretprodaji mogu dobiti svoje Bitcoin nagrade s obzirom na zasebne blockchainove. Tu u igru ulazi partnerstvo s Best Walletom, novčanikom koji se sve više širi tržištem i koji nudi kompletnu uslugu kripto upravljanja na jednoj, svojoj platformi. Korisnici Best Walleta ne moraju kreirati zasebne račune, upravljati Bitcoin adresama ili raditi s prenosnim tokenima kako bi dobili svoje BTC nagrade od BTC Bull tokena. Nagrade dolaze direktno u Best Wallet. Treba istaknuti da također možete koristiti i alternativne novčanike. I dok SAD užurbano nastoji postati kripto prijestolnica svijeta, čini se da ni drugi veliki globalni igrači neće sjediti skrštenih ruku. Naime, prema pisanju Reutersa, u Šangaju je održan sastanak kako bi se razmotrila strateška pitanja oko digitalne imovine. Radi se o značajnom razvoju događaja, s obzirom na to da je u kontinentalnoj Kini, s izuzetkom Hong Konga, kripto praktički potpuno zabranjen. Šangaj, glavno financijsko središte zemlje, tako bi potencijalno mogao postati tesni poligon za nove kineske kriptopolitike. Odnosno, kako je to nedavno predvidjela vatrena zagovornica Bitcoina, senatorica iz Wyominga, Cynthia Lummis, uskoro bi moglo doći do utrke u naoružanju kriptovalutama između SAD-a i Kine. A to je onda dobro za cijelu industriju, a pogotovo bi dobro moglo biti za altove. A oni su ovaj tjedan na valu Bitcoinovog rasta bilježili odlične rezultate. I čini se doista da bi se fokus investitora mogao početi okretati prema altcoinima kako će se godina bližiti kraju. Naime, ne samo da se očekuje poplava alt ETF-ova u mjesecima koji slijede, nego neki podaci govore da se trgovci možda okreću prema altcoinima. Primjerice, BlackRockov Ethereum ETF u posljednje vrijeme zna imati veće priljeve na njegov BTC pandan. Inače, Ethereumovi ETF-ovi ovaj su tjedan sa tržišta skinuli oko $600 milijuna vrijedan Ether. Dodatno, interes investitora sasvim će sigurno podebljati očekivano odobrenje stakinga za ETF-ove od strane SEC-a, što bi u konačnici trebalo značiti i rast cijene Ethera. Također, kompanije sve više dodaju vodeći alt u svoje bilance. Primjerice, GameSquare, uvršten na Nasdaq burzu, najavio je strategiju ulaganja u Ethereum u vrijednosti od $100 milijuna.
a najveći korporativni vlasnik Ethera, Sharplink Gaming, kupio je ovaj tjedan $19,2 milijuna vrijedan Ether i sada posjeduje više od 205.000 komada. Osnivač BitMEX-a, Arthur Hayes, radi ove povećane adopcije, vjeruje kako će cijena skoro na $10,000, a trenutno Ether plovi na nešto manje od $3,000 s tjednim plusom višim od 17%, s tim da je dobar dio dana proveo iznad te razine od 3K. XRP je skočio više od 20% na cijenu od $2,75 i čini se kako je proboj na $3 sasvim blizu. Naime, XRP je u Solanu jedan od favorita za svoj ETF, pogotovo nakon okončanja sudskog spora izdavatelja XRP-a Ripple i SEC-a. Analitičari JP Morgana procjenjuju da bi XRP ETF-ovi mogli privući do $8 milijardi u prvoj godini, što bi bio snažan katalizator za cijenu XRP-a. BNB je u tjednom plusu svega 4,7% i drži se na $690. Prilično slaba izvedba u usporedbi s ostatkom tržišta, pogotovo imajući na umu da je ovaj tjedan spaljena $1 milijardu vrijedna količina BNB-a. Sol je na $165 s rastom nešto većim od 10%. Što se Solaninog coina tiče, treba spomenuti da je FTX sa stakinga skinuo oko $30 milijuna vrijedan Sol, koji će vjerojatno biti prodan ili distribuiran vjerovnicima, pa bi to moglo imati nekih negativnih utjecaja na cijenu. No, s druge strane, radi se o relativno malom iznosu, pogotovo imajući na umu da je ovaj tjedan samo DeFi Dev Corp, najveća Sol trezorska kompanija, kupila više od $24 milijuna vrijedan Sol. Doge je rastao nešto više od 20% na 20 centi, a Tron of TRX je u tjednom plusu 3,9% sa cijenom od 29 centi. Spomenut ćemo i Cardano koja je na 11. mjestu, a čija je ADA skočila gotovo 30% na 75 centi i na dobrom je putu da se vrati u top 10. Što se najvećih dobitnika u top 100 tiče, neprikosnoveni je pobjednik Meme-Core, koji sebe naziva prvim L1 blockchainom specijalno izgrađenim za mimove 2.0. Meme-Core je na tjednoj razini rastao laganih 1108%, moguće samo u kriptu. Potom slijede Stellar, Bonk, Story i SPX 6900. A gubitnika, osim Leo tokena s minimalnim minusom, ovaj tjedan u top 100 zapravo ni nema, jer sve ovo ostalo su stablecoini. A to samo po sebi govori o odličnih nekoliko dana iza nas. I s altovima smo stigli do kraja još jednog tjednog pregleda. Hvala vam što ste odvojili svoje vrijeme i nadamo se da nismo bili predosadni. Uz topla očekivanja da ovaj uzlazni zamah neće posustati, zakazujemo vam novi susret za 7 dana na istom mjestu u isto vrijeme. A do tada, lijep pozdrav od ekipe Kriptoversa.